Svi smo svjesni kako, moji dragi gledatelji, za zadnjih 30 godina imamo iznimnu epidemiju nastanka artroze samoga kuka. Krivica je zapravo ovaj način života, potpuno pogrešno liječenje. Ja sam tome svjedok itekako ovih zadnjih nekoliko desetljeća koji radim sa pacijentima koji imaju artrozu kuka. Danas ćete saznati jedan od mojih omiljenih prirodnih lijekova koji će značajno prirodno djelovati na smanjivanje bolova i upale, a što vi itekako želite sa bilo kojim prirodnim lijekom, specijalno ukoliko imate samu artrozu kuka. Puno ćete više saznati o jednoj kemijskoj supstanci koja se naziva S-adenozin-metionin. Saznat ćemo njihove zdravstvene blagodati. Na kraju emisije ću vam dati točne preporučene dnevne doze koje se smatraju da značajno mogu pomoći uklanjanju simptoma vezanim sa artrozom kuka. Možemo reći u najvećoj opasnosti artroze kuka su starije osobe, ali oni koji se loše hrane, koji imaju prekomjernu tjelesnu težinu, prekomjernu konzumaciju lijekova i puno toga. Zapravo, jedan najveći problem je vaše ignoriranje tegoba i potpuno pogrešno liječenje. I to je ono što mogu sa sasvim sigurnošću reći. Svi vi, moji dragi gledatelji, zašto vi, za Boga miloga, trpite tjednima, mjesecima, godinama probleme, liječite i kako ih se liječite i nikada niste zdravi. Vama progresijom simptomi idu sve gore i gore i vi o tome nikako ne vodite računa. Vi ste, na početku godine bili ovakvi, uzimali ste more lijekova, liječili ste se ili još gore, potpuno ste ignorirali vaše tegobe, što možete očekivati. Dakle, vjerujte mi na riječ, jedini način da se vi izliječite od vaših tegoba biti će prirodno liječenje ili sa medicinskim metodama koje ne mogu naškoditi. Međutim, vi to nikada nećete napraviti i definitivan dio onoga što će se dogoditi neumitno bit će značajno pogoršavanje simptoma i u najgorim situacijama će biti neizdrživo živjeti. Možemo reći, hrskavica je robustno i visoko elastično vezivno tkivo koje se nalazi uz zglobovima. Ona izgleda kao folija koja oblaže vaše kosti. Jako je čvrsta, glatka i vlažna. I gradivni elementi od hrskavice su kolagen, elastin i voda i drugi sastojci. I kada imate artrozu kuka, glavni problem je trošenje i uništavanje hrskavice, a nažalost jako mali broj osoba zna što se događa sa artrozom kuka, a još manje znate liječiti ovu vrstu bolesti. I u najvećim situacijama ćete uništavati onu hrskavicu u samom kuku i uništena hrskavica vama kasnije uzrokuje bolove, ukočenost, otekline i sve ostalo. Vodite računa, što više hrskavica propada, više ćete se javljati bolovi, ukočenost, teška pokretljivost. Nakon dugog niza godina oštećivanja kuka, u velikoj ste opasnosti od operacije. Vi cijele ove upalne procese možete zaustaviti samo prirodnim lijekovima. Jedan od onih izvanrednih prirodnih lijekova koji vi nikada ne koristite ima oznaku SAMe ili S-adenozin-metionin. To je jedna, ajmo tako reći, otkrivena kemijska supstanca desetljećima unatrag koji imaju brojne zdravstvene blagodati. I puno tih zdravstvenih blagodati vi možete rješavati sa samim SAMom iako već imate artrozu kuka. Možemo reći, ova kemijska supstanca je prisutna u svim stanicama našega tijela. Proizvodi aminokiseline koje se naziva metionin. Ključan je za niz procesa u organizmu, specijalno za bolju funkciju jetre, mozga i zglobova. Ova kemijska supstanca je prvi puta otkrivena 1952. godine i od tada se provode istraživanja o mogućim zdravstvenim blagodatima. I ono što mi danas itekako dobro znamo. Dakle, ovo me slušate i ovo ja gledam svaki dan u radu sa mojim pacijentima. Vi kad imate artrozu kuka, i rekli smo to traje mjesecima, ponekad i godinama, vi u izvanredno velikom broju slučajeva razvijate psihološke probleme. Depresija, stres, anksioznost su pratioci artroze kuka ili neliječenja artroze kuka. Vi kada uzimate S-adenozin-metionin, osim smanjivanja bolova, oteklina, ukočenosti, vi na potpuno prirodan i siguran način smanjujete sami stres, depresiju i anksioznost. Što je izvanredna kombinacija za sve vas koji imate ovog tipa problema. Apsolutno možemo reći, ova vrsta lijeka je specijalno bitna za one osobe koje imaju kroničnu bol. Ključna je za proizvodnju neurotransmitera koji se nazivaju serotonin, melatonin, dopamin i neuroepinefrin, a oni su odgovorni za bolje raspoloženje, osjećaj ugode i reguliraju samo spavanje. Dakle, vi kada uzimate sami S-adenozin-metionin,
Pojačavate funkciju bitnih, dakle drugih kemijskih supstanci u našem tijelu koji su prirodno prisutni, samo ukoliko imate artrozu kuka imate problema. Hormoni, dopamin, serotonin, melatonin su oni hormoni koji će vam prirodno smanjivati stres, depresiju i anksioznost. Daće vam puno bolje i kvalitetnije spavanje. A veliki broj vas naravno ima kroničnu nestanicu koja sama po sebi problem ukoliko imate artrotske promjene. Mozak sintetizira S-adenozin metionin iz metionina, esencijalne aminokiseline koja igra važnu ulogu u rastu novih krvnih žila, i adenozin trifosfata, spoja koji se proizvodi energiju i djeluje kao izvor goriva za naše stanice. Velika količina same se proizvodi u jetri i tamo ima mnoge bitne uloge. Veliki broj vas, dakle, gutate enormne količine lijekova svaki dan, jel tako, moji dragi gledatelji? Imate artrozu kuka, što vi radite? Samo pijete lijek za lijek za lijek. Svi ti lijekovi idu u paketu, imaju veliki broj nus pojava. I ono što vi itekako trebate u vašem organizmu, da sve te silne količine otrova koje uzimate i hranom i lijekovima, da čim prije izbacite iz vašeg tijela, da ne uzrokuje tolika velika oštećenja drugih organa. Međutim, ono što trebate znati, S-adenozin metionin će poticati zdravlje vaše jetre, koji je jedan od onih jako bitnih, dakle, prirodnih filtera našega tijela. Jer jetra je prva koja će biti pod velikom paljbom svih ovih otrova što nosite u tijelo, i kada uzimate sami S-adenozin metionin, vaša jetra ide na puno bolju situaciju i puno se lakše rješava onih toksina i sl. I još jedna jako bitna informacija. Postoji nešto što se naziva glutatoin, koji je najjači prirodni, dakle, antioksidans našega tijela. I on će i pomoći boljoj funkciji jetre, ali i boljoj funkciji same artroze kuka. I vodite mi računa da uzimajući S-adenozin metionin, glutatoin ide na veću situaciju što itekako želite, manje problemi vezani sa jetrom, manji problemi vezani sa artrozom kuka. Možemo reći, same ima izuzetno analgetsko djelovanje i danas znamo da se sam prirodni lijek za fibromijalgiju, astmu itekako vodite računa. Moja preporuka ukoliko imate artrozu kuka da kupite same kao dodatak prehrani i počnete ga uzimati u manjim dozama, oko 200 mg 2 puta dnevno. Nakon 3 do 4 dana povećate dozu na 400 mg dnevno i nakon 3 dana možete povećati na 800 mg pa nadalje. Dakle, vodite računa za sve vas koji želite probati S-adenozin metionin kao prirodnu supstancu, nemojte ju odmah uzimati onim visokim dnevnim dozama. Počnite sa manjim oko 200 mg, nakon nekoliko dana idemo na 400 mg, pa nakon još nekoliko dana možemo doći na 800 mg. Neka preporučena maksimalna dnevna doza će vam biti od 1000 do 1200 mg 2 puta dnevno u nekakvim preporučenim dnevnim dozama. Kad vam nije jasno koliko trebate uzimati ovoga, dakle, prirodnog lijeka, uvijek imate na onim ambalažama napisano što morate napraviti. Apsolutno za potencijalne nus pojave korištenja samog ovog lijeka ili bilo koje druge situacije, dakle, morate se obratiti sa vašim medicinskim stručnjacima. I moram vam po 1000 puta reći, moji dragi gledatelji, moji video zapisi su namijenjeni u informativne svrhe. To je kako vam ja liječim moje pacijente i ja u mojim programima prirodnih liječenja za artrozu kuka često koristim S-adenozin metionin. Međutim, veliki broj vas imate druge teške bolesti, što najčešće je situacija, zato me itekako gledate, pijete velike količine lijekova. Vi možda uopće ne smijete uzimati S-adenozin metionin, apsolutno ne bez dogovora sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima. Jer vi želite da ova vrsta same kemikalije, prirodne supstance vama pomogne, a da ne izazove druge probleme. Međutim, za veliki broj vas koji će ovo sve ignorirati, jer nemate drugog izbora, pokušajte koristiti S-adenozin metionin, jedan od mojih preporučenih lijekova za artrozu kuka i pomogao je velikom broju, dakle, mojih pacijenata. Moji dragi gledatelji, ukoliko smatrate da ovaj video zapis će pomogao vama, možda će pomoći nekome drugome, pa bi možda bilo lijepo da ga podijelite i sa vama dragim osobama. I naravno, moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti samo ako se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal, što će biti, mislim, dobra vijest za sve vas. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, koji su još izvanredni prirodni lijekovi koji značajno mogu pomoći zdravlju vašega kuka, otkrite u mojem video zapisu ovdje pored mene. Radio sam ovakvih video zapisa, možda 100-tinjak, možda i više, koji značajno mogu pomoći zdravlju vašega kuka na prirodan način. Hvala najljepše što me pratite, pratite me naravno i dalje do druge emisije. Lijepi ugodan.